Evo naš, druži. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Idemo vidjeti šta djelamo, pa idemo li doći. Može, može. Hvala lijepo, pozdravljam naravno predsjednika uprave i članove uprave Đure Đakovića. Kao što ste se mogli sami uvjeriti, obišli smo pogone Đure Đakovića i civilni dio i naravno onaj koji je nama, meni osobno i naravno Vladi Republike puno bitnije, to je ovaj dio koji radi i koji vodi brigu o vojnoj industriji i vojnoj proizvodnji. Kao što je rekao predsjednik uprave, trebamo se ovdje 4 Bradleya, oni će biti spremni za isporučiti oružanim snagama Republike Hrvatske do kraja godine, ne samo ova 4, nego nakon ova 4, također druga 4, ukupno 8 će biti do kraja godine isporučena oružanim snagama Republike Hrvatske. Ja želim napomenuti nekoliko stvari koje su bitne, ovo je jedan segment onoga što čine oružane snage Vlade Republike Hrvatske za oružane snage i MOR kao takav, naravno, ali svakako moramo napomenuti da ovaj mjesec nam stiže i prvih 6 borbenih zrakoplova Rafala koji će preletom stići u Hrvatsku. Moram napomenuti da ne samo uz Bradleya, nego je potpisan ugovor i za nove Black Hawkove, tako da ćemo uskoro imati 12 Black Hawkova na raspolaganju našim oružanim snagama. I spomenuti da u idućih 2 dana ću posjetiti Split, Splitsko brodogradilište i obići. Nakon 14 godina od potpisivanja ugovora i neisporuke obalnih oklopnih brodova, početak izgradnje prvog obalnog oklopnog broda, to jest prvog u nizu od onih koji su već trebali biti davno isporučeni, jer je MORH u međuvremenu uspio naći modele, dogovore i razumijevanje s obje strane da se nastavi izgradnja još preostala 4 obalna oklopna broda. Također ćete biti pozvani vidjeti to. Naravno, trenutak je i prisjetiti se da je nakon 2008. godine, isključujući 2013. godinu kada im je smanjena plaća pripadnicima oružane snage, znači 2008. do 2024. godine nije im podignuta plaća, nego im je čak jedan put smanjena plaća. Po prvi puta je podignuta plaća, to je koeficijent u prosjeku preko 40%. Podignute su dnevnice i podignute su sva ona materijalna prava koje oružane snage i pripadnici oružane snage trebaju imati s obzirom na zadaću, ozbiljne zadaće koje rade. Ključno je reći da ćemo dalje nastaviti opremati kako mornaricu, tako zrakoplovstvo, a naravno i kopnenu vojsku i osnaživati naše oružane snage. Jedan veliki projekat koji se posebno tiče Slavonije i istoka Hrvatske i svakako povratak oružanih snaga u vojarnu Beli Manastir koja će se vratiti na razini jedne bojne, to je između 600 i 800 vojnika i do kraja 2026. godine će ta bojna biti prisutna u Barenu. Iz nekoliko razloga. Prvi naravno je sigurnosni razlog, drugi razlog je gospodarski.
na kraju krajeva i demografski. Sigurnosno bih stavio u prvi plan zato što blizina granice koje se nalaze u Srbiji i Mađarske, prolaz migranata, a na kraju krajeva geopolitika koja se u ovom trenutku javno prostor tumači i poruke koje se šalju, mislim da nema poruke bolje od toga da Hrvatska vojska bude u Baranju i Belom Manastiru. Vozila su ovdje, je li se i posade uvežbavaju isto vremena? Naravno, posade se uvežbavaju, posade ovo vozilo ne znači ništa ako nemamo posadu. Iz tog razloga na samom početku mog mandata sam rekao da možemo mi naravno tehnički biti opremljeni vrhunski i opremati se kao što i činimo, ali moramo paralelno raditi na svakom pripadniku oružanih snaga, na njegovim materijalnim pravima, na njegovom statusu i onda ćemo imati zadovoljnog vojnika, pripadnik oružanih snaga koji će moći upravljati sa ovom tehnikom koju posjedamo. Hoće li jedan predlog barem završiti u Belom Manastiru, odnosno je li se zna raspored vozila po to su oklopna borbena vozila, znači koristit će kopnena vojska, svakako mehanizirane brigade, a to je definitivno jedna od njih i upravo ta u Belom Manastiru. Koliko za snagu i spremnost Hrvatske vojske je ovi pretli i su dobro došli i koliko bi sad to znači? Treba se naglasiti da je borbeno oklopno vozilo Bradley jedno od najboljih ocjenjenih, ne u smislu da ih je neko ocjenio, nego su kao takvi pokazani u borbenim djelovanjima, znači u praksi. Što je u biti najbolji pokazatelj da li je to oružje, da li je ta tehnika dovoljno dobra ili možda ima nekakve manjkavosti. Bradley se pokazao odličnim u nizu velikih iskušenja kojima je to vozilo bilo, definitivno ojačava snažno oružane snage. Ono što je ključno, Bradley kao takav, kao što ga sad vidite, oklopno vozilo koje može imati nekoliko borbenih platformi na sebi, od topova, od protuoklopnog sustava, pa do protuzračnog i tako dalje, tako dalje. Ključno je reći da će svaki Bradley biti zasebno i poseban za određene potrebe oružanih snaga. Uglavnom se naravno radi o kopnenoj vojsci. Pričuvni sastav funkcionira godinama i tako će biti i u buduće. Zato i postoji pričuvni sastav, to su redovne aktivnosti oružanih snaga i MORH-a i nema nikakvih posebnih razloga zbog čega se to sada događa. Jednostavno, redovno aktivnost koja će se nastaviti u buduće. Hvala. Današnja posjeta ministra obrane Đure Đakovića nas predstavlja jedno priznanje o sve ono što smo ostvarili u proteklih nekoliko godina. Posebice od procesa restrukturiranja koje je započelo od 2022. godine do kapitalizacije i u prošloj godini smo ostvarili najveći rast i razvoj proteklih 20, odnosno 30 godina. Također zajednička suradnja na projektu Bradley predstavljena snažnu zajedničku suradnju i interes za jačanje obrambene strukture Republike Hrvatske, a i industrije općenito u Hrvatskoj. Također bih naglasio da u današnjoj trenutnoj situaciji kada se Europa suočava sa najvećim izazovima u posljednje vrijeme, europske obrambene tvrtke i europske države članice sa zahtjevom za povećanje svojih kapaciteta, mi smo pokazali sposobnost, ali i odlučnost da sa projektom Bradley se fokusiramo kao centralno mjesto za industrijsku i obrambenu industriju regije, ali i Europe. U narednom periodu od 2 godine s nama ćemo surađivati tvrtka BAE Systems, dakle vodeća tvrtka iz obrambene industrije Amerike. Tu će kontinuirano biti njihovi 20 stručnjaka koji će zajedno s našim timovima raditi na pripremi, osposobljavanju i kasnije nadam se modernizacije vozila Bradley koji su dokazano jedni od najsuvremenijih vozila, obrambenih vozila na svijetu. I samim time ćemo stvarati visoko kvalitetne radne mjesta, usvojit ćemo stručnost i kompetencije koje se danas traži na globalnoj razini. Da li trenutno u ovom remontu koji tijekuje ste naišli možda nekakve probleme, kakve su znači, kako ste uopće zadovoljni sa tim vozilima i što kaže? Što se tiče vozila su, kao što sam rekao, dokazana i danas isto na vojnim operacijama pokazuju svoju kvalitetu i izvrsnost. Tim koji je ovdje s nama, dakle američki tim, ima 30 godina iskustva, vojni tim ima 30 godina iskustva i tu će kontinuirano biti 20 njegovih stručnjaka. Da li ima problema ili nema, uvijek ima. Po američkim standardima sve je propisano i na vozilima će se baviti 500 zasebnih operacija koje su definirane. Paralelno radi američki stručnjak i naš stručnjak koji radi u paralelu.
tako da sva znanja će biti usvojena i za tih 2 godine mi ćemo biti kompetencijski centar za ova vozila u regiji, a rekao bi u Europi. Ova vozila se primjenjuju u mnogo država svijeta i proizvedeno ih je gotovo 6000 u cijelom tom životnom vijeku vozila. Dakle, mi preuzimamo ulogu održavanja vozila i kasnije modernizacije. Što je s rezervnim dijelovima i ostalim? Ukupno dolazi 89 vozila. 62 vozila će biti spremno za borbene operacije, 5 za testiranje i drugih 22 vozila će biti za dio rezervne dijelove i pričuvu. Tako da sve je pokriveno. Očekujemo da će prvo vozilo biti spremno, nakon toga u pravilima struke ide na poligon, testira se sve zahtjevne standarde i očekujemo da će vozilo biti isporučeno u 7 mjesecu za Ministarstvo obrane.